Pozdrav svima, moje ime je Inga, a danas mi se pridružuje profesorica Asa Stipić-Marković. Profesorica Stipić-Marković je subspecijalist alergologije, imunologije i pulmologije s golemim iskustvom u kliničkim ispitivanjima i svakodnevnom kliničkom radu. Te će nam danas odgovoriti na pitanja vezana za COVID-19 i autoimune bolesti. Pozdrav profesorice! Pozdrav Inga vama i slušateljima. Prvo pitanje. Jesu li osobe s autoimunim bolestima podložnije razvoju težih oblika COVID-19? Da, rizik u osoba sa autoimunosnim bolestima nešto je veći u usporedbi sa općom populacijom, znači oni imaju veću vjerojatnost da razviju ozbiljnije kliničke forme koronavirusne bolesti sa višestrukim ozljedama organa i to zbog svog oslabljenog imunološkog sustava. To je potvrdila jedna velika meta-analiza u travnju ove godine, a zbog tog problema i u Njemačkoj se stvara registar bolesnika sa autoimunosnim bolestima koji će pratiti te kliničke i epidemiološke podatke, pa ćemo onda jednog dana moći možda i malo detaljnije odgovoriti na neka pitanja. Ovi bolesnici ne samo da imaju rizik većih težih forma bolesti, nego imaju veću stopu oboljevanja, kao što je pokazala jedna studija talijanskih autora na 1660 bolesnika. Gledajući subpopulaciju ovih bolesnika, veću šansu oboljevanja, veću stopu oboljevanja imaju bolesnici sa vezivnim bolestima u usporedbi sa bolesnicima sa upalnim artritisom. Drugo pitanje. Trebaju li se cijepiti osobe s autoimunim bolestima? Da, dobra je vijest da se osobe s autoimunosnim bolestima mogu cijepiti. To je važno, obzirom da smo u prethodnom pitanju rekli da oni imaju šansu većeg oboljevanja u usporedbi sa ostalom populacijom. Treće pitanje. Jesu li osobe s autoimunim bolestima podložnije razvoju težih nuspojava nakon cijepljenja? Nema dokaza da osobe s autoimunosnim bolestima razvijaju nuspojave teže u odnosu na drugu populaciju. Kod ovih bolesnika nije pitanje toksičnosti cjepiva, važnije je pitanje kod ovih bolesnika kakav će uopće oni zaštitni imunitet razviti obzirom na svoju osnovnu bolest. Četvrto pitanje. Jesu li cjepiva protiv COVID-19 učinkovita kod osoba koje koriste imunološku terapiju, poput antiinflamatornih lijekova ili terapije monoklonalnim protupijama? Kako jak imunološki odgovor će razviti bolesnici koji dobivaju te imunosupresivne lijekove, ne možemo ovaj čas znati, ali prema iskustvima kod njih sa cijepljenjem protiv gripe možemo pretpostaviti da će razviti nešto slabiji zaštitni odgovor. Unatoč tome se preporuča da se ti bolesnici cijepe i će ipak dobiti određeni stupanj zaštite u odnosu na to da se nisu cijepili. Kliničar koji liječi osnovnu bolest, autoimunosnu bolest, on će odabrati kad je povoljan moment da se osoba cijepi. Dakle, to u svakom slučaju neće biti u ono vrijeme kad te osobe dobivaju visoke doze imunosupresivnih lijekova, nego će se birati trenutak kada se ta doza spusti na terapiju održavanja. Isto tako bolesnici koji su preboljeli COVID, a imaju autoimunosnu bolest, trebaju se cijepiti kratko nakon preboljelog COVID-a da se pobudi već uspostavljeni imunološki odgovor koji je uspostavljen bolešću, osim ako nisu u vrijeme liječenja COVID-a dobivali monoklonska protutijela ili plazmu. Peto pitanje. Trebaju li osobe s alergijama, poput alergije na hranu, izbjegavati cijepljenje? Globalni autoriteti svjetske, kao Svjetska alergološka organizacija, Centar za kontrolu bolesti i drugi, preporučuju da se cijepe osobe čak i sa teškim formama alergijskih bolesti. Dakle, ne samo osobe alergične na hranu, nego i osobe alergične na kućne ljubimce, na polene, otrove insekata, oralne lijekove mogu se cijepiti. Kontraindikacija za cijepljenje je jedino alergija na polietilen glikol i polisorbat. Osobe koje su imale neku reakciju na cjepivo, postoji mogućnost da se cijepe cjepivom drugog proizvođača i drugom vrstom cjepiva u kontroliranim bolničkim uvjetima, kako mi to radimo u Zagrebu u specijalnoj bolnici za plućne bolesti u Rockefellerovoj.
Poštovana profesorice, hvala vam na odgovorima i lijepi pozdrav. Hvala i vama i pozdrav svim slušateljima, bolesnima i zdravima.